Kažu da luksuz nije u stvarima koje posjedujemo, već u trenucima koje uspijemo ukrasti za sebe. Danas sam jedan takav trenutak pronašao ovdje, pored vode koja nema žurbu, u sjeni drveća koje pamti decenije. Put me doveo na ovo mjesto, daleko od asfalta. Postoji nešto posebno u tom ritualu. Parkiraš, otvoriš šator i u samo par minuta tvoj dom je tamo gdje je tvoje srce najmirnije. Dok sunce polako klizi iza brda, jedino pitanje koje ostaje je zašto ovo ne radimo češće? Nije bitno koliko si kilometara prešao, već koliko si puta zastao da udahneš ovaj mir. Jer na kraju dana nećemo pamtiti sate provedene na poslu, već jutra u kojima nas je probudio šum rijeke i miris čiste prirode. Ovo je moj bijeg, moja sloboda i moj način da se ponovo povežem sa onim što je zaista važno. Ali prava vrijednost ovih putovanja često nije samo u tišini, već u ljudima koji tu tišinu razumiju na isti način kao i ti. Postoji neka neraskidiva veza među nama koji biramo makadam umjesto autoputa i krovni šator umjesto hotelske sobe. Kada se sretnemo na ovakvim mjestima, nismo stranci. Mi smo pleme koje govori istim jezikom, jezikom avanture i međusobnog poštovanja prema prirodi. Nema ničeg iskrenijeg od razgovora koji se vode dok se loži vatra, dok se dijeli skromna večera pod otvorenim nebom i dok se prepričavaju rute koje smo prošli i one koje tek sanjamo. U tim trenucima, uz miris dima i zvuk smijeha koji odjekuje kanjonom, shvatiš da su najbitnije stvari u životu zapravo vrlo jednostavne. To su ljudi koji će ti pružiti ruku kad zaglaviš u blatu, koji će s tobom šutjeti dok gledate zalazak sunca i koji znaju da je najbolja kava ona koja se popije rano ujutro, pored rijeke, dok se magla još diže s vode. Jer na kraju destinacije su prelijepe, ali uspomene čine ljudi s kojima si te destinacije podijelio. To je zajednica koja te ne pita koji auto voziš, nego gdje planiraš kampovati sljedeći vikend.